Ovo je najcool alat za uklanjanje korijena ikad. Kao što možete vidjeti, stvarni rezni rub zauzima oko 90% unutarnjeg promjera cijevi. To ga čini puno učinkovitijim od glave bušilice ili krokokugle ili nečeg sličnog, jer ima veću površinu za rezanje. Tungsten karbidni zupci na prednjem dijelu omogućuju vam brušenje na različite načine, ovisno o smjeru rotacije alata. Kao što možete vidjeti, bočne strane nemaju rezni rub, što ga čini prikladnim ne samo za PVC cijevi, već i za lijevano željezo i glinu. Možete ga koristiti s četkom za klizanje ili bez nje, a pričvršćuje se na fleksibilno vratilo pomoću vijaka za učvršćivanje. Jedan alat može se koristiti na mnogo različitih načina, jer ima čašastu ploču na prednjem dijelu, a ovdje možete vidjeti središnju glavu koja se na nju spaja. Tako se može koristiti kao glava za bušenje ili se može koristiti jednostavno ovako